Dobro vam večer. U Otvorenom, država će do travnja izdati takozvane narodne obveznice uz kamatnu stopu veću od 3%. Hoće li nova ponuda privući građane koje na depozitima imaju 35 milijardi eura štednje, u što će država uložiti prihod od obveznica? Kakva će biti reakcija banaka? Hoće li rasti kamate na štednju? Naši gosti večeras, mogu reći meštri od financija, državni tajnik u Ministarstvu financija, gospodin Stjepan Čuraj. Dobro večer. Mato Crkvenac, ministar financija u vladi Ivice Račana. Dobar večer. I Andrej Grubišić, financijski analitičar. Dobro večer. Gospodo, dobro večer i dobrodošli. Gospodin Crkvenac, evo da ste vi danas ministar, biste li povukli isti ovakav potez? Da. Narodne obveznice su dobra ideja. Čak šta više, to je u ovom trenutku prvi moment koji se od nezavisnosti države pojavio u kojem se one uopće mogu izdati. Do sad nije bilo nikakvih uvjeta da se takve obveznice izdaju. U moje vrijeme bila je 2000-2004. prevelika nelikvidnost, prevelika dugovanja i potraživanja, visoke kamatne stope i tako dalje. Kasnije su se na to slagali drugi problemi u financijskim tijekovima. Javni dug je porastao, domaće su kamatne stope bile visoke, intervalutarni odnosi specifični i tako dalje. Najviše se zapravo o tome razmišljalo, čini mi se, u vladi i za vrijeme kolege Linića. Međutim, nije tada bilo šanse da se to učini. Bila bi greška tada to učiniti. Naravno, nije učinjeno. Naime, tada su domaće kamatne stope bile vrlo visoke, a javni dug je trebalo reducirati i mogli smo se puno povoljnije zaduživati u inozemstvu. Prema tome, doista potvrđujem, ovo je prvi pravi trenutak kako Hrvatska može ići u izdanje tih obveznica. Taj trenutak i to izdanje je i vrlo signifikantno zato što pokazuje stanje u kojem je ekonomija, stanovitu vjerodostojnost koja tu postoji, ali isto tako pokazuje da te obveznice mogu obogatiti financijsko tržište i da se mogu pojaviti kao novi proizvod na tom tržištu, posebno sada u vremenu kada su kamatne stope niske. Pritom treba imati na umu da ovi 35 milijardi o kojima ste vi govorili nisu neki novci koji su u nekom rukavcu ili koji stoje negdje nezaposleni i tako dalje. Ti novci su u igri na financijskom tržištu. Ako se dio njih prelije u ove obveznice, to može naravno utjecati na kamatne stope pasivne, aktivne u bankama, na neke druge tijekove, ali ne osobito. Prema tome, vrijeme za ovu obveznicu je dobro. Gospodin Čuraj, previše konkretnoga za sada zapravo ne znamo, osim da će obveznice ići u prvome kvartalu. Je li se barem zna, je li vlada odredila koja će biti ukupna vrijednost izdanja? Koliko bi obveznica moglo biti plasirano? Dosta smo oprezni sa izlaženim javnim informacijama. Naravno, to je tako i uobičajeno sa svim financijskim proizvodima, pogotovo kada izlazimo van ovako na jedan proizvod koji je zapravo retail, odnosno ide prema građanstvu, ali tu su i ostali svi institucionalni financijeri koji osluškuju. Dakle, sigurno ovo je prije svega, ne radi se radi ničega drugoga nego redovitog računa financiranja. Dakle, ono što je i onako u planu bilo se zaduživati, da zarulamo, odnosno refinanciramo već postojeće bondove koji dospijevaju tijekom ove godine, naravno i deficit. Tako da, mislili ste to inače i sad u ovom trenutku objaviti ili vas je malo aktualna afera onako ponukala? Ne, znači to je redovito, kažem upravo to. Mislim da javni su podaci kad nam dospjeva dolar ove godine, odnosno sada u početkom četvrtog mjeseca. Znači onako i ovako do kraja trećeg smo morali imati refinanciranje zatvoreno. Tako da je to u prilici manje više redovan postupak. Samo smo se odlučili da to ponudimo građanima upravo iz ovih razloga. Onda će vrijednost izdanja biti u razini vrijednosti potrebnog za refinanciranje? Pa u pravilu da, moguće i više. Dakle, mi gledamo godišnje potrebe računa financiranja. Dakle, da li ćemo substituirati ovaj bond koji dolazi, koji je inozemni sa ovim domaćim,
pa onda imamo još jedan koji nam dospio u 11. mjesecu. Imamo potrebe za redovnim financiranjem, odnosno da financiranjem deficita ove godine, kao i svake. Tako da otprilike to je iznad 5 milijardi eura za ovu godinu. Tako da tu ćemo se kretati. Ovo je prva ta operacija i otprilike tu ćemo osluškivati tržište, upise same kada bude otvoreni i vidjeti koliki su interesi. Naravno, nakon građanstva to će donekle, ako i bude bilo, ako procijenimo tako, ponuditi tu opciju i institucionalnim financiranjem. Gospodine Grubišiću, više od 3% kamata svakako prinosi vrlo primamljivo zvuče. Mislite li da će građani biti motivirani ulagati u ovo nešto? Ima li povjerenja u državnu obveznicu? Ovako, hrvatski građani sada u bankama drže 280 i nešto milijardi kuna, što je nekih plus minus 40 milijardi eura. Banke potražuju od države nekakvih 100 milijardi kuna, koliko god je to sad preračunato u eure. Dakle, hrvatski građani kroz svoje depozite u hrvatskom bankarskom sektoru zapravo već financiraju dobrim dijelom potrebe koje država rješava zaduživanjem na financijskom tržištu. A isto tako, hrvatski građani, većina njih zapravo i nesvjesno, kroz uplate u obvezne mirovinske fondove, koji imaju 130 i nešto milijardi kuna imovine, od kojih je još uvijek više od 50% hrvatskim državnim obveznicama. Dakle, su kao pojedinačna homogena skupina zapravo najveći imatelji tih istih državnih obveznica. Dakle, evo mi koji smo u ovom studiju zapravo već dobrim dijelom jesmo izloženi hrvatskim državnim obveznicama, doduše jako mali dio nas direktno, u pravilu indirektno, bilo preko banaka, bilo preko obveznih mirovinskih fondova ili obvezničkih fondova otvorenoga tipa. Tu dolazimo na dio problematike gdje građani zapravo nisu pretjerano upoznati sa time što rade mirovinski fondovi, čega su zapravo vlasnici, gdje je uopće naš novac. Ne kažem da to fondovi taje nužno, ali građani jednostavno nisu osvijestili još da sve što je u drugom i trećem stupu, da je to sve naše. To je jedna zasebna ovoga tema, ali veliki dio naše imovine privatne koja se nalazi u tim fondovima je uložena upravo u hrvatske državne obveznice. Nekoliko je tu stvari koje treba također istaknuti. Prvo je taj efekt takozvanog, ja to osobno zovem konsolidacijski efekt. Dakle, ako mi kao građani financiramo državu, država plaća nekakav kupon na tu obveznicu, kolokvijalno nazovimo to kamatom, da u pravilu država to može isplatiti kroz poreze koje naplaćuju od tih istih građana koji eventualno upisuju tu ovoga obveznicu, i to je zapravo danas slučaj sa obveznim mirovinskim fondovima. Dakle, veliki dio njihove imovine u državnim obveznicama, kamate koje smo dobivali tijekom svih ovih godina, koje su tijekom mnogih godina bile i nemale i vrlo ovoga izdašne, zapravo dobar dio toga smo isfinancirali mi ovoga sami. Problem je nelikvidnost tih pozicija. Dakle, građani ne mogu doći do toga ovoga novca ako žele izaći iz tih pozicija. Ovdje se otvara jedna druga prilika koja mislim da je dobra. Dakle, vi danas kao pojedinac možete kupiti hrvatsku državnu obveznicu ili bilo koju stranu državnu obveznicu, međutim ti tiketi su relativno veliki. Nerijetko je to 50 ili 100 tisuća eura minimalnog ulaganja. Ovako, kada se to rasitni na takozvane retail male ovoga ulagače, gdje su tiketi možda po 100 eura ili 1000 eura, onda otvarate sasvim sigurno jednu puno širu bazu i dopuštate ljudima da se direktno, ne preko posrednika, izlože tom vrijednosnom papiru. Svi ove druge stvari koje sam naveo, konsolidacijski efekt i izloženost državi, ostaju kao i do sada, ali ipak, ako će postojati bilo kakvo sekundarno tržište za to, to je jedan instrument koji je, onda daje priliku ljudima koji žele biti izloženi, nisu prisiljeni, da budu izloženi nekom financijskom instrumentu kojem danas nisu mogli biti direktno izloženi jer jednostavno nisu imali dovoljno sredstava. Gospodin Crkvenac, čuli smo malo prije od gospodina Čuraja, dakle ide novac za refinanciranje onoga što dolazi na dospijeće. Je li taj novac treba usmjeriti u to ili ima potencijala možda još za nešto drugo? E, to je moja ideja drugačija. Da ovako pojednostavim. Od 2000. su uloženi veliki napori brojnih ljudi da bismo ušli u NATO, pa u Europsku uniju, pa u Eurozonu, pa u Schengen i tako dalje. Sada je sve to učinjeno i prošlo je dosta godina. I sad kad smo u tom krugu, pred nas se postavlja pitanje kako ubrzati naš razvoj i rast i pristizati tu Europu u čijem smo sad krilu, a koje smo zapravo vrlo nisko po svim pokazateljima.
Dakle, ja mislim sljedeće. Nama bi najvažnije sad bilo postaviti pitanje stvaranja kvalitetnih radnih mjesta. Radnih mjesta koja su sigurna, radnih mjesta koja su izvozno orijentirana, radnih mjesta koja su dobro plaćena. Da bi bila dobro plaćena, svakako treba smanjiti i onaj dio koji je u brutu. To znači da radnici dobiju više od toga. Tu bi odmah razmišljao o porezu na nekretnine i o drugim zahvatima kojima bi se rasteretio rad kao faktor. Taj pristup zahtjeva zapravo da napravimo jedan plan, u ovom trenutku bih rekao krajnje pojednostavljeno, veliki plan približavanja Europi, pristizanja prosjeka Europe barem. To će duže trajati. U nas se moraju dosta stvari promijeniti u glavama. Od toga kako pristupamo radu, više raditi, učiti cijeli život, veća odgovornost, vjerodostojnost i tako dalje. Ali dva bloka tog plana su ključna. Sad bi trebali hitno unaprijediti funkcioniranje države i državnih institucija. One bi morale funkcionirati barem kao u prosječno u Europi. Na drugoj strani postoje precizna istraživanja kojima se može ekonometrijski utvrditi da je u nas veći problem funkcioniranje države i institucija negoli korporativnog sektora i poduzeća. I zato s tim treba prvo krenuti, a taj blok podrazumijeva zahvate u sređivanju brojnih, dakle, državnih i ostalih institucija. A drugi blok je razvojno-strukturni. Tu je pitanje zapravo otvaranje ovih radnih mjesta o kojima sam govorio. Svijet je u poremećajima tektonske prirode. Neravnoteže su velike. U Europi slijedi jedna povijesno respektabilna restitucija, odnosno rekonstrukcija industrije. Mi ćemo teško u njoj sudjelovati zbog nedostatka kapitala i znanstveno-istraživačkog rada i drugog. Ali šta mi možemo? Što može nas dizati? Mi možemo u području hrane, u području energije, u korištenju geoprometnog svog prostora i još nekim drugim područjima, a mnoga idu i autonomno, znatno više učiniti. Imamo otvorena tržišta i za hranu i za energiju. Otvorili ste korak više, dakle i dalje razgovor o tom, o jednoj viziji jedne budućnosti države. I sad gledajte, ove obveznice korporativne, ja bih zapravo uključio u taj program pristizanja Hrvatske prosjeka Europe sa stajališta razvijenosti. Tada bi stanovništvo pritiskalo vlast i one koji nose taj razvoj i taj program sa svojim obveznicama koje bi u to uključilo, da taj program svakako izvrše. I to je u ovom trenutku, po mom sudu, najvažnije, ostvariti taj zamašnjak neki u kojem bismo počeli brže se razvijati i pristizati Evropu. Gospodine Čuraj, je li se može ići u tom smjeru sa razmišljanjem barem, za početak? Dobro, za to nužno ima i drugih vrsta financiranja. Dakle, znate da je osigurano preko 26 milijardi eura u sljedećem periodu kroz različite programe i oporavka i otpornosti i financijskog okvira i tako dalje, i sad ovi svi što nam dolaze mehanizama, tako da nije toliko presudno, možda iz onog vremena nam je falilo novaca za nešto raditi, sada hvala Bogu i u ovom dijelu apsolutno izlaska iz prekomjernog deficita. Sad nedostaje brzine projekata. Tako je. Mislim, ima i sad projekta kroz MPO. Mi smo jedna od prve tri zemlje koja izbilja po brzini, po načinu, po ispunjavanju, po povlačenju. Dakle, mislim da tu dosta dobro hvatamo korak. Naravno, moramo biti brži od njih da bi ih stigli. Ono što se ovog tiče, ovo je državna obveznica gdje upravo je sazrelo vrijeme da se izađe prema građanima sa više ciljeva. Prvo da se sad tu malo samo par podataka da ispravim. Dakle, depoziti je nešto preko 35 milijardi eura u bankama. Od toga građanstva ili kućanstva imaju 23,5 milijarde eura. Na to prije svega ciljamo. Naravno, ima tu nešto što je kolanja gotovog novca u gospodarstvu. Na to ciljamo zato što su tamo kamate na te depozite dosta niske i gotovo ih i nema. Da ipak na taj način taj novac za jedan period, recimo 2 godine,
omogućimo određeni povrat koji sada ne može biti. S druge strane, na taj način potičemo jednu financijsku pismenost, odnosno opismenjavanje, malo i tržište kapitala, upoznavanje ljudi sa tekovinama, kako to funkcionira, pa možda i na sekundarnom tržištu. Dakle, naš cilj je da ljudima jasno objasnimo, ovo je vrsta bezrizičnog ulaganja, sve tako državne obveznice to i predstavljaju. Međutim, ako neko odluči se unutar 2 godine prodavati, onda tu može doći do gubitka, odnosno i razlike u cijeni samog bonda, odnosno nominalne cijene. Znači, jamčite apsolutno sigurnost do krajnjeg roka tako do kojeg je, su obveznice preuzete. Tako je, do 2 godine to je 100% isplata plus kamata. Jel? Dakle, to je ono što je sigurno. Naravno, kroz to sve ima tih više različitih benefita i sigurno taj banke trenutno kod nas imaju preveliku, mislim preveliku, imaju visoku likvidnost i na taj način mi zbilja malo preraspodjelujemo i ostavljamo nešto i građanima. Ajmo reći, ta jedna vrsta i financijskog opismenjavanja će se tu dogoditi, a ono što mi moramo osigurati i zašto smo malo i tu još skeptični s tim informacijama, odnosno ne izlazimo van previše, naravno tu treba i uz aranžere osigurati distributere, preko 500 poslovnica gdje se mogu doći ljudi upisati, način i tako dalje, tako da cijeli proizvod se slaže i mislim da će to u sljedećim tjednima biti gotovo i onda ćemo izabrati najbolji trenutak. Gospodine Grubišiću, je li ulaganje bez rizika? Upravo sam to htio komentirati. Dakle, financijska teorija nas je dugi niz godina učila da u pravilu državni vrijednosni papir je manje rizičan od korporativnog. Doduše, praksa nam pokazuje da jako je bitno otkud taj korporativni vrijednosni papir, dakle nešto što je izdala kompanija, otkud generira svoj cash flow. Ako ga ne generira na tržištu koje nije samo hrvatsko tržište, onda nije u cijelosti izloženo onome što se događa u hrvatskoj državi, nego mnogim drugim jurisdikcijama, dok hrvatska država može imati taj ultimativni bič isključivo i samo nad onima koji rade nešto u Hrvatskoj. I ima monopol, ali monopol samo nad umiranjem poreza unutar ovoga Republike Hrvatske. Isto tako vidjeli smo zemlje u Europskoj uniji koje su defaultirale na svoj dug pa ga nisu mogle servisirati. Jednako tako postoje kreditni rejtinzi. Dobro, u Europskoj ako uniji... Mogu samo, ako tu na grčku ste mislili, ispričavam se što prekidam. Dakle, upravo ovaj trenutak ulaska u eurozonu, u Europsku monetarnu uniju, nam daje taj safety net, odnosno daje tu mogućnost da možemo zbilja reći bezrizično. Evo, Europski stabilizacijski mehanizam, neki dan je bilo u Saboru rasprava, dakle, ulazimo u to, on je upravo omogućio Grčkoj da izađe i da sa kamatama ispod 1%, 0% i nešto refinancira svoj dug. Slažete i da se upravo, ne, upravo na taj način da se ti svi rizici svedu na minimum. Ja vam mogu samo reći ono što su signali tržišta. Dakle, signali tržišta su da u Europskoj uniji postoji samo šačica država koja ima AAA rating. Dakle, najveći mogući ovoga rating gdje je zapravo bi mogli kolokvijalno govoriti o iznimno niskom riziku. Čak i tamo se izbjegava termin risk-free, odnosno bezrizično. Većina država, dakle, nema taj triple A, bez obzira što su u Europskoj uniji. Isto tako, pogledati dostupne podatke na tržištu, vi danas imate jako puno zemalja u Europi koje imaju prinos na državne obveznice 4, 5, 6 i više posto. Dakle, postoji da razlog zašto neke... Postoji razlog zašto neke, vjerojatno, postoji razlog, ili barem to investitori tako percipiraju, zašto su na neke obveznice spremni državne tražiti 2 ili 3%, a na neke traže 5 ili 6%. Mi sad možemo ući u akademske rasprave zašto je to tako, ali to su empirijske činjenice. Ja bih rekao da je fair i razumno reći da je to vjerojatno vrijednosni papir relativno niskog rizika. Ali mislim da je pretenciozno reći da je apsolutno bez rizika. Ono gdje se slažem s vama, mislim da ovo nije instrument za one koji nisu skloni padu vrijednosti obveznice unutar perioda od 2 ili 3 godine ili koje će biti njeno dospijeće, što mislim da je realan rizik. Jer ja ne bih isključio situaciju da će kamatne stope u narednih 1 do 2 ići još gore, što ima negativan utjecaj na vrijednost
na vrijednost obveznice. Mislim da je to jedan solidan instrument za one koji su spremni parkirati višak svoje likvidnosti na period od 2 do 3 znači, godine. Građanin, građanin koji će kupiti 1-2 obveznice za neke sitan ili manji iznos novaca, nego oni koji su spremni odvojiti ipak veći iznos. Mogu oni odvojiti i veći ovoga iznos, ali mislim da je bitno da ga ne koriste. Da im ne treba. Evo, ali to je bitno da ako su spremni tolerirati rizik pada, dakle, sugeriraju da žele trgovati s tim ili ako će potencijalno imati potrebu za tim novcima i izlaziti za godinu dana, a ne za 3 godine, ili odnosno čeka da dospijeće, moraju biti spremni da za godinu dana će to možda imati manju ovoga. To možda vrijednost najbolje građanima prezentira kao svojevrsno oročenje. Dakle, ako imate neko oročenje na 2 godine, ako svi građani znaju, ako to će prekinuti, tu uvijek ima određene penale gdje oni ne mogu praktički ne dobiju kamatu, nego dobiju manje možda nego što su oročili. E, to je ovdje mogućnost, ne kažemo da ista, to gledamo koja će biti cijena tog bonda, ona može biti na 100, 100,2, 99,5% nominalne vrijednosti. Tako da to je nešto što na tom sekundarnom tržištu, koje isto možda ovim putem će se sigurno potaknuti, će vidjeti. Naravno, to je čista matematika. Kupon neka bude 3-3,5% na godinu dana. Znači, vi možete, ako prodate tu unutar godinu dana ili nakon godinu dana tu taj bond za 98% nominale, vi ste opet u plusu. Jel? Tako da to se to događa svakodnevno na tržištima, tako to sve zavisi od potrebe. Gospodine Crkvenac, hoće li ovo potaknuti banke možda na neku akciju? Znamo da su kamate na štednje užasno niske, one su ispod 0,5%, nije baš tako svugdje u Europskoj uniji. Hoće li banke reagirati? Ovo je sad svakako jedan novi moment na financijskom tržištu i jedan novi instrument i njegovo produbljenje i tako dalje. Banke imaju sad između ostalog reagirati na podizanje kamatnih stopa koje ide po logici Središnje Evropske banke, ali i drugih putova. Banke već sad podižu svoje aktivne kamatne stope u određenoj mjeri. One za sad ne mijenjaju pasivne kamatne stope, što govori o tome da građani još uvijek drže taj novac u bankama bez nekog osobitog prinosa. To dugoročnije svakako može utjecati na banke i njihovo ponašanje, posebno ako bi upis obveznica bio veći. Moje mišljenje da unatoč ovim momentima bitnim za rizik, u ovom trenutku, na ovaj način koncipirano, taj rizik je ipak podnošljiv. I ja mislim da će biti stanoviti odaziv pozitivan na te obveznice. Treba istina učiniti dobro objašnjenje ljudima. Neki to poistovjećuju još uvijek sa nekim pitanjima samo doprinosa ranijeg ili nekakvog davanja državi, što je loše završavalo. Ja sam dosta toga dao za bolnicu u Blatu i tako dalje. I tako dalje. A to zapravo ipak nije to. Te obveznice ovdje služe za refinanciranje, tekuće financiranje, instrument su na tržištu, hoće li se sekundarno otvoriti i tako dalje. Ali meni je opet svakako žao što mi u svakoj prilici izbjegavamo govoriti o strateškim, dugoročnim, ključnim, bitnim pitanjima u što bi uvukli na stanoviti način i stanovništvo i učinili pritisak na vladu da onda ona počne mijenjati stvari na strukture vlasti i na mnoge druge. Gospodine Čuraj, pretpostavljam da mi nećete reći, ali možete li mi odgovoriti barem nominalna vrijednost unutar kojeg okvira bi se mogla kretati? Jeste li razgovarali? Mislim, sigurno ste razgovarali o tome. Da, dobro. Dakle, sama obveznica će biti denominirana 1 euro, dakle, ali pitanje je koji je minimalni onaj prag koji ćemo mi zauzeti stav. Nakon tog praga, to nas se može upravo za taj euro pomicati koliko god. Naravno, to ćemo procijeniti i u samo zaštiti građana, dakle, a opet i da učinimo taj proizvod dostupnom. I to je nešto što sigurno imamo na umu. Dakle, sad mogu ja reći više od 100, manje od 1000, dakle, otprilike kad bi gledali u eurima, dakle, to ćemo vidjeti sa aranžerima i onima kojima zapravo ćemo nekako s kojima ćemo to i raditi. Generalno, ono što je najbitnije za građane zapravo je upravo da ih osvijestimo da je najbolje to čuvati do dospijeća, da je tu zagarantiran prinos.
možemo to kolokvijalno se to kaže bezrizično, tako kad sa bankarima pričate, onda oni kažu vam meni su bezrizično ulaganja, ako ja uložim u državnu obveznicu 2,5%, to znači da se meni ne isplati davati nekom građaninu kamatu za 2% ili 2,5%, je li tu određen rizik u pitanju koji moramo procijeniti plus ostale troškove. Tako da s te strane mislim da je to ono što je bitno. Naravno, ko želi ranije prekinuti, isto će imati svoju računicu, sekundarno tržište, neko će moći to i kupovati i na sekundarnom tržištu. Naravno, moramo gledati kako će to imati određenu, kako će se ponašati ta dionica. Na to moramo voditi računa kada govorimo o samoj cijeni, odnosno o iznosu koji će ukupno biti plasiran, jer naravno dolaze nama i druge obveze. Vjerujem, curi, jako je zanimljivo, mogli bismo o tome dosta još dugo razgovarati, ali vjerujem da još i hoćemo prije samih izdavanja obveznica. Gospodine Grubišić, građanima koji možda već u ovom trenutku razmišljaju o ulaganju ovako nešto, koji bi bili ključni savjeti što se vas tiče? Pa dakle, jedan od ključnih savjeta je da prije svega odvajaju novce koji im nisu potrebni za svakodnevni život, dakle višak likvidnosti. Ponovno se vraćam na ove depozite u bankama. Depoziti su veći od ovih brojeva koje ste vi sada rekli. Dakle, ukupni depoziti su skoro 50 milijardi kuna. Ovi depozitni novac, oročeni i štedni, a od toga je, lavovski dio toga je pripadao građanima. Dakle, da se radi o sredstvima koja nisu potrebna za svakodnevni život, slažem se sa sugestijom da ih možete parkirati na rok do dospijeća. Da li je to 2 ili 3 godine, možda to u ovom trenutku nije niti krucijalna stvar. A da ako već idete u to i potencijalno niste sigurni da li ćete ih moći držati do dospijeća, da ste apsolutno svjesni činjenice da na sekundarnom tržištu, ako u međuvremenu dođe do daljnjeg porasta kamatnih stopa, što nije scenarij kojeg se treba isključiti, doće do pada vrijednosti obveznica i dovest će se u situaciju da ste ih kupili za 100, a morate izaći možda po 98. Ako ste tu odluku donijeli slobodno i bez prisile i svjesni ste tih mogućih eventualno negativnih konsekvencija u tom trenutku u izlasku, onda je to instrument sasvim sigurno za vas. Gospodine Crkvenac, jedna minuta za vas. Spomenuli ste Europsku središnju banku i dizanje kamatnih stopa. Upravo danas je donesena odluka o novom dizanju kamatnih stopa. Koji financijski izazovi zapravo ključni nas čekaju u ovoj godini? Dakle, Evropa je razvila mehanizama više, uključujući i ovaj security sistem i tako dalje, kojima se na neki način brani od poremećaja. Međutim, ja i dalje mislim da je ovo godina u kojoj će se nastaviti poremećaji, pa i stanovita povišena razina inflacije, teškoće u gospodarskom rastu i ostalome. A to za sobom onda svakako utječe i na financijsko tržište. S jedne strane bit će pritisak da kamatnim stopama se smanjuje inflacija, a s druge strane gospodarstva će biti u financijskim problemima da hrane proizvodnju za koju možda imaju osnova i tržišnog prostora. U svakom slučaju, godina koja nas očekuje, dosta je puna neizvjesnosti o tome što i kako će se još događati. To je godina u kojima ja očekujem da se pokrenu neki novi procesi i u Europi i u gospodarskom i u financijskom razvojnom smislu, pa ćemo onda biti sigurniji. Možda primjerice zelene obveznice, to je dosta živahno tržište koliko imamo čuti, možda i Hrvatska dođe i do njih. Gospodine Čuraj, za kraj, molim vas, kad će se znati točno detalje, svi detalje o upisu obveznica, o količini, gdje, što, kako, kad će se to objaviti? Apsolutno, izaći ćemo moguće sa određenom informativnom kampanjom, svakako u javnost u sljedećim tjednima, predstavit će se ukupni proizvod, dakle i plasman i sve što ste rekli. Sigurno ćemo se voditi svim ovim što je danas ovdje rečeno, dakle da je to dostupno i što se tiče distribucije i što se tiče samih prinosa, dakle da je isplativo s obzirom na trenutno stanje na tržištu, tako da u sljedećim tjednima građani će imati svoje informacije. Ono što oni sada trebaju znati, apsolutno da će imati tu mogućnost da počnu promišljati i vidjeti koliko upravo što je kolega rekao mogu odvojiti sredstava da ih sljedeće 2 godine ih praktički ne treba. To je onda zbilja najsigurniji način ulaganja, odnosno da ih ne drže na banci gdje su kamate gotovo na razini nule. Gospodo, hvala vam lijepo što ste bili gosti Otvorenog. Dakle, čekamo dalje informacije. Vidjet ćemo kakav će biti interes građana, vjeruju li državi i njenoj obveznici. A možda, ako bude sreće, gospodine Čuraj, pa će možda trebati još neko reizdanje i možda, jel se razmišlja o tome?
Pa imamo u planu sigurno da ove godine određen iznos koji moramo zarolati, odnosno refinancirati. Ovdje sigurno imamo i institucionalne, odnosno financijske institucije koje će eventualnu razliku od onoga što procjenimo da nam treba sigurno nadopuniti, tako da provjerit ćemo kako... Ne sumnjate da će ove prve otići? Po ovom interesu mislim da će biti premalo s obzirom na ono što bude. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog, razgovarat ćemo sigurno još. Hvala vam lijepa. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Pratite naravno i dalje programe Hrvatske radiotelevizije. Želim vam ugodnu večer.